Dragi gledaoci, dobar dan. Danas se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno oblačno vrijeme. Kako dan bude odmicao, stići će obilnije padavine. Puhaće slab vjetar jugozapadnog smjera. U istočnoj centralnoj Bosni danas nas očekuje destabilizacija vremenskih prilika. U jutarnjim satima vrijednosti zraka iznosit će oko 11 stepeni, te će biti povećana pojava oblačnosti. Već od popodneva pristižu obilnije padavine. Dnevni maksimum bit će zabilježen u Zvorniku 22 stepena. Iako će dojam proljetnog vremena pokvariti padavine koje se danas očekuju u regiji Sembjerije i Posavine, temperature će i dalje biti ugodne. U Bijeljini i Brčkom očekuje se najviše 22 stepena, nešto hladnije bit će u Tuzli 20. Na zapadu i sjeverozapadu Bosne danas kišovito vrijeme, koje će se nastaviti i narednih dana. Dnevni maksimum od 21 očekuje se u Banja Luci i Prijedoru, dok će minimalna biti u Cazinu od 17 stepeni. Kiša neće zaobići ni jug naše zemlje. Temperatura je u blagom padu nego prethodnih dana. Najtoplije danas u Mostaru 19, a nešto hladnije bit će u Širokom Brijegu 17, zatim u Tomislavgradu 14 stepeni. Od četvrtka opet stabilno uz porast temperature. Hrvatskoj će naredna dva dana dominirati kišovito vrijeme, a od četvrtka razvedravanje i više sunca. U susjednoj Srbiji početak maja će donijeti kišne intervale. Narednih dana možemo očekivati znatni pad temperature zraka. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, gdje će stanovnici moći uživati u sunčanom vremenu od sutra. Toliko o vremenu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program OBN televizije.